Izbori su blizu, slučaj je hitan. Izađi na njih jer i tvoj glas je bitan. Imamo prava, ali imamo i obaveze koje vrlo teško ostvarujemo. Bog, moje ime. Moja kćer ima umjetnu pužnicu i ove godine prvi put izlazi na izbore. Svojim primjerom želim joj pokazati da sama odlučuje o svijetu u kojem želi živjeti. Želim jednaku zdravstvenu zaštitu kao i drugdje u Europskoj uniji. Nemam ja van, dok vam dajem svoj glas. Potete ti račun na ko će vama krojiti sudbinu. Ja sam bivši sportaš, rukometa, hrvatski sportaš za gluhim. Molim vas, svi, izađite na izbore, glasajte pametno. Računajte na mene, ove izbore ne propuštam. Proglamite kuju, mi želimo i da nas ljudi čuju.